Dobar dan svima, eto jedan video o našoj vjeri, znači vjeri odraslih osoba u napredak djece i osoba s poteškoćama u razvoju ili na primjer s autizmom. Koliko mi zapravo vrlo često ni ne razmišljamo o tome koliko je naša vjera važna, koliko je naša vjera bitna i koliko se ona osjeti, koliko ona ima veliku moć i veliki utjecaj za tuđi napredak. I zaista, na primjer, u svom životu, looking back, znači gledajući unatrag ljudi koji su vjerovali u mene, u moj napredak, u moj rast i razvoj, jako su mi puno pomagali i još uvijek mi pomažu na svim područjima, tako da apsolutno tuđa vjera u napredak određene osobe je važna. Isto tako kada govorimo o djeci s poteškoćama u razvoju, oni vam jako osjete, vjerujemo li mi da oni nešto mogu učiniti, da mogu svladati neki strah, da mogu naučiti nešto novo, da se mogu više osamostaliti. Znači, jako puno toga ovisi o nama odraslim osobama. Znači, bilo sada ste roditelj ili edukator, učitelj, asistent u nastavi, baka, djed. Znači, vaša vjera je važna u napredak tog djeteta, u napredak te osobe i jako puno ovisi o tome, znači vjerujem li prvo ja da to dijete može naučiti nešto i onda dalje ne ide, vrlo često mi tu padate na ispitu. Fokus vam je na pitanjima kao što je, na primjer, isplati li se to, hoće li on ikada svladati taj strah, hoće li on ili ona ikada to naučiti, i isplati li se to ili je to samo gubitak vremena, gubitak novaca i tako dalje. Ja vas molim ovdje, fokusirajte se na vas same, koliko je velika vaša vjera u napredak određene osobe. Fokusirajte se kako vi, konkretno vi, možete pomoći tom djetetu i zaboravite na pitanja isplati li se ili se ne isplati, jer uvijek se isplati. Isplati se svaki mali napredak, svaka mrvica znanja, svaka mrvica samostalnosti kada govorimo o osobama s poteškoćama u razvoju se isplati i nemojte nikada žaliti za time, jer svako dijete, svaka osoba s poteškoćama u razvoju ima pravo na što samostalniji i na što dostojanstveniji život i da živi život u svom punom potencijalu. Naravno u onim dometima u kojima ga može ostvariti i zaista ja vas molim, fokus na vama, koliko i možemo mi sami pomoći konkretno. Hvala vam što ste me gledali u ovom videu i vidimo se uskoro u mom novom videu.